Međugorje, mjesto mira i razumijevanja. Međugorje, mjesto gdje se sveta djevica Marija prikazala svijetu i gdje donosi svoje poruke svijetu. Sveta djevica Marija, Božja majka i kraljica mira, po cijelome svijetu se osnivaju pokreti njoj u čast, a sve više ljudi postaju vjernici, vjerujući u snagu i ljubav blažene djevice Marije. Gdje je tajna te njene snage da ljude uvjeri, da vjeruju u Boga Isusa, u ljubav, u razumijevanje, da ljudi postanu pravi vjernici? Dragi moji vjernici, snaga je u istini Božje riječi, koja je kao kruh za gladne u ovim nemirnim i teškim vremenima. Zar nije istina da svi mi trebamo ljubav, mir, razumijevanje, sreću u srcu? Pa sve to nam daje vjera u poruke svete djevice, majke Božje Marije, u Božju riječ. I to je ta tajna koju Međugorje čini svetim i tako važnim za svet.